Na konferenciji za novinare poslije prvog dijela zajedničkog zasjedanja biskupskih konferencija Bosne i Hercegovine i Hrvatske, novinare je interesirao komentar jučerašnjih dobrih vijesti iz Europske unije vezanih za europski put Bosne i Hercegovine i otvaranje pregovora o članstvu. Mi se radujemo svim tim pozitivnim znakovima. Radujemo se iznad svega što mislimo da će ti procesi, ako Bog da, završe na pozitivan način, ovdje donijeti prije svega određene pravne standarde koji će omogućiti da mir bude sigurniji, da zadovoljstvo ljudi bude veće. Osobno sam uvjeren da se svi plemeniti i pošteni ljudi na ovom području tome raduju. Ja se iskreno nadam da će ovi pozitivni znakovi koje ste vi spomenuli, pozitivne najave koje stvarno postoje u javnosti, se pretvoriti u konkretne korake i da ćemo moći u skoroj budućnosti onima koji o tome odlučuju kazati hvala vam, konačno se dogodilo ono što svi zapravo želimo. Izdvojena je nekolicina najvažnijih tema o kojima je razgovarano. Jedna od njih je i skrb za iseljene katolike. Mi, dvije biskupske konferencije, imamo svaku vrstu obaveze brinuti se za iseljene katolike iz naših župa i naših biskupija. I trenutno imamo u svijetu od Južne Afrike pa do Novoga Zelanda više od 180 zajednica i sa više 180 svećenika, dakle u različitim državama i različitim biskupijama s kojima u dogovoru se organizira to dušobrižništvo. Biskup Varaždinski se, pošto je korizmeno vrijeme, posebice osvrnuo na punoljetstvo tjedna solidarnosti Hrvatske biskupske konferencije. Mnogi imaju osjećaj za potrebne i žele biti oni koji će dati onima koji su potrebni. Već sam naglasio da onaj temelj i temeljna pomoć, najviše što teče, je iz milostinje, odnosno ono što se skuplja na svetim misama. Ali mnogi drugi ljudi svojim telefonom, gdje nazovu donatorski telefon, ili uplatama, jednako tako organizacije, naši iseljenici izvana spremni su u ovaj kanal staviti jednu kap svoje ljubavi i na njima smo zahvalni. Bila je važna i tema odgoj i obrazovanje svećenika i svećeničkih kandidata, a monsignor Vukšić je naglasio kako je ta tematika vrlo živa u crkvenom životu.